Ljudi moji, Impadin, Krskadin i Šonadin su danas odlučili da igraju Minecraft skrivače u našoj vanili. Logično, sezona 3 je došla. Zašto je došla? Zato što je i 1.19 verzija došla u Minecraft. Tako da, braćo moje, dobrodošli vi nama svi u novi video. Logično, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, halo vas dvojica, šta radite to? Halo? O, gdje si Šonadine, pa čekamo da se ispričaš. Pa evo ja se ispričao, pa ja nisam lupio. Upte svi subscribe ljudi moji, upalite to zvonce, koliko ćemo lajkova, Viper, da dogovorite se vas dvojica. Eto, 14. 14, jel? Dobro, baš ste se dugo onako dogovarali. Uglavnom, danas igramo skrivača, jel to jasno, jel jasno? Halo? Ja, a što je nego jasno je, kako igramo skrivača? Ko će prvi, traž, ko će prvi žmirt? Pa ja ću prvi. Slušaj, slušaj, halo, aj ti ćeš prvi, nećeš tu žmirt, uđu u kuću. Uđi tamo u kuću. Ajde, ja, tamo do zida, ja, do zida. Do koliko brojim? Pa, do koliko će brojati? 60. Do 10, do 10. Nemoj do 10, nemamo kad se sakriti. Do 100, 50, 20. Idi tamo, hajde. Ljudi, lajkujte video, doći svi danas na stream u 6 sati. Tako je, legenda moje. Ajde, dođi vam, imam ja taktiku. Ja sam malo istraživo ovo tvoje, inače, ljudi moji. Ovo ovdje gdje sad sakrivamo, to je impetova baza, tako da gdje je moja, gdje je krško, mi još ti ispo napravili. Pogledaj ovo. Koliko imate opsega da ide? Ma imamo tu, znači, smijemo sam biti u impetovoj bazi, ne smijemo biti nigdje, razumiješ? Ja imam bolju ideju što. Šta ti je bolja ideja? Ovako mi dođe. Čekaj, da vidimo. 50, 55, 60. Čekaj, polako krškadne. Daj kako. Stan, ovako. E, stan. Broj ti. Broj krškova, halo. 80. Dobro. Samo broj. 85. Dobar. 90. Dobro. Ja. 91. 60, ja. 60. Eto, ko se nije skrio Nilski konje bio. Kreni. Eno sam, ti ste, drugari. Znači, ima samo kod. Gdje izlazi? Ma, šuti, ništa se nito nisi. Vraca, potam. A šta te briga, Jesse? Ovdje, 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 gle ovo. Znači vi dok vidite noć, znači napolju ste negdje. Ljudi, aj, nismo. Vidio ono tam. Koji je tam? Koji? Evo tam. Jes dobro. Koji je našta mi? Aha, ono, ja, jes dobro. Ljudi, treba fokusirajt se, evo dolazim ja. Eno ga je tamo daleko, vidi gdje. Gdje? Aaaa, ne vidim ja njega, baš daleko ne vidim. Pa znam ja što ga vidim, razumiješ? Što? Pa zato što nije krenuo, mislim, nije prema dobrom putu krenuo, razumiješ? A nije prema dobrom putu? A eno ga vidim ga i ja. Jel ga vidiš? Jess, Krško. Zaroni Krško, samo zaroni sve će biti super. E, tako, skoč. Ja. Skoč. Op, ajde, op. Joj, gledaš Krsku pogrešno. Krsko, ej, impe. Joj, impe, konju jedan. Samo ispod mosta. Šta je što? Šuti, budalo je jedna. Joj, nemoj ispod mosta da ideš, nemoj, molim te da ideš ispod mosta. Ispod mosta. Gdje mi recite, jeste napolj ili ste unutra? Napolj. Držim. Ljudi, majmune guraš. Što ne, Krsko, ima još otprilike minutu, ako nas ne nađe gotovo. Eno ga. Nije, to je neki, to je Janev. Joj. Sad ga ne vidim, Impe, ne vidim ga nija, to mislim jesme strah. Nije dobro za mene, nije dobro je po vas, nije dobro za mene. Impe, a ne. A vidim ga, Impe, vrat se vam malo, halo. Sad će doći. Eno ga. Ovdje stane. Gdje je toko hladno? Hladno je. Shiftaj, Impe. Ja jesam. Znači, kao vamo ste negdje. Joj, ledara. Led. Još 25 sekundi. Čekaj, pa 25 sekundi. Hint visoko. Ija, slušaj ovo, Impe. Majku vam poljubi. Impe, ovo je dobra stvar, Boraz, jer mi smo visoko, razumiješ, a sve su brda ovdje okolo. Ja. Tako da može kontat da smo... Mi smo tamo, hladno je, Krško, hladno. Siđi, Šone, siđi.
Šuti. Ti ste, di ste, bolj. Al, ako nismo tu, znači hladno je, moraš se pomjerat da bi bilo toplije možda. Čekaj, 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 znači vidite me tamo. Znači to ideš prema dobrom smjeru. Jo, jesi smotan, bravo. Ja mislim da je vrijeme isteklo. Toplije, mlako, okay, neka ga još. Neka sam krenut da tražim, nemoj da vrijeme. Halo, hladno, vrat se na. Jako, jako, hladno, hladnikavo. On nije dobar za ovim vin. 100%, brate mu. Halo, visoko smo, Karsko, ti silazi od toga. Ja gde god da idem, toplo, toplo, toplo. Slušaj, ajmo mi svi sami, nema od ovog, ništa ovaj ne znam da traži, Buraz. Gotovo je. Razdružaro sam me, Buraz. Evo, našao sam. Ne! Pogide ja. Jebote, nebo dan, ne vezi. Dobro. Ja mislio, imaš feather falling. Dobro, ma ti si sunj na kvadrat, hashtag imper sunj, idje srce na komentar, ljudi moji. Pa ovo, mal ti ne repi, eto. Stvari su ti tu, stvari su ti gore, uzme stvari i vrijeme je da traži impadin. Ma, normalno ti ćeš traži konju jedan. Ora konju jedan. Pa što nisi tražio na drvetu, ha? Mi ti govorimo visoko, Buraz, ti silaziš zbrda, pa to nema. Tačno smo tako. Pa to nema. 5, 10. Šta je ovo? 15, 20. Krsko, dolazi ovamo, Krsko. Evo, pratim, ajde. Dođi vam. Nisi tražio mjesta sva, ajde, ništa ste skirali. Samo reći da treba da idem. 25, 30. Evo vidi ovu, Krsko. Možda tu dole se sakriti. Ma ja tu, evo ovdje dole. 40. Znači lagano, Krsko. Alo. Ne guraj se, čivtaj i šut. Jes nas vidio, Impe. Ne vidim vas. Ako je začit ovo, Buraz. U kući sam konjino, 55, 60. Čekaj, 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 imam jednu ideju, čekaj, Šono. Čekaj, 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 Impe, nemoj baš. 65, 70. Kako ideju imaš, Krsko? Čekaj, baš, čekaj, čut, Šono. To nije ovo dobro. 75, 80. Nemoj, dobro, ajde, može. 85, 90, 95, što mogla, a? Može, može. Ko se nije skrio, Nilski magarac je bio. Ma ti si bio i ostao konju jedan, ajde. On je Nilski magarac i konju. Ja sam rekao ko se nije skrio, ljudi, e, ako ja išta kontam šta vi prižate, ubijte u mene, ali ne, aha, tu je. Dobro, krenuo je da ide. Ali ovdje niste, uo, Iron, otkada, našao sam ti Iron Shone koji je ispo. Nek si, Buraz, vraćaš mi to. E, bravo, da vidimo, jeste li možda u pećini? Tako je, nismo, bravo. Bravo, aj sad malo izađi. Ne, ne Krsko, ne puštaj shift. A ne, bojim se, klizim nam prsa shift. Ne interesuje me. Klizim po shift and you. Halo, skrolam, to sad je izašao. Aj malo, skoči u vodu, bućnice, okupaj se, smrdio se, da? Do nas, dole. Lajkujte video, tako je, braćo. A vi ste mi samo čim me vidite. Pa možda jesmo, a možda i nismo, Buraz. Možda smo ispod skrosta. Joj, ako ste na nekom mjestu na kojem ja mislim da jeste. Ma šuti. Šuti. Evo Šone, ostao ti leggings, uzeo sam ti leggings. Šuti, vraćaš ti to meni sve, nismo tu iza drveta. Jeste kod ovčica? Nismo, ne znam ni gdje su ovce, ali ajde, ne. A kako ti znaš Šone gdje sam, a? Pa vidim te, Buraz, nismo tu iza brda. Ajde, hint neki, jeste unutra ili napolju? Mlako ti je tu, baš je mlako. Ljudi, ne znam da li ga vidite, čekajte, ovako ćemo, ne vidi se od ovog majmuna. Makali, scrollam Instagram. Gdje je ovaj majmun? Gdje su? Ne znam da sad ga ne vidim više. Šut, nijak ga više ne vidio se domalo prije, Buraz. Gdje su otišli? Skoči dole, bravo, eno ga opet. To. Bravo, plivaj malo, plivaj, jesmo tu. Ti, scrollim. A, mislim da znam gdje ste, Gdje smo, Buraz? U nederu ste, 100%. Kako ćemo u nederu, sad si ušao u pećinu, pa sve vrijeme te vidimo, Buraz. Ma joj, sad si ušao u pećinu, pa ne vjerujem. Slušaj, Krško, te malo ovo sam. Druži da izađim, da spomerim malo. Ne može. Sluši da možeš. Opa, ne! Niste u nederu, jao, ljudi moji, gdje li mogu biti, gdje li mogu biti? Koliko još vremena imam? Šut, imaš još minutu, Impe. Još minutu? Ja, ali malo prije ti je bilo mlako, mi ti govori, ja ti govorim mlako, mlako. Omio si ga, što ti je ovo radio? Šut, snađi se, Krsko. Pa, ništa mene. Snađi se, Buraz. Pa, brate, na finjaka si me. Ne, ništa. Šta li ste uradili? Ma ništa, sve u redu. Pop, pop. Sve u redu, a? Jeste opet u drvet, a? Nismo. Ne znam, mislim, nismo u tol. Aha! Nismo. Ajoj, a gdje si ti, Krsko? Krsko je se izgleda pomjerao. Čak. Penije se ovaj, penije se. Penijem se, ja da ja pogledam od ozgo. Lakše će meni biti od ozgo nego od ozdu, ja. Oč. Ajmo gore, Impe, popni se do vrha. Jeste, ljudi, pogledajte mjesta, molim vas, nema teorije da me nađe. Još minuta, evo daćemo ti još minut fore. Još minuta, daj. Joj, jel moguće da ste toliko loši, pa... Halo, aj što ovaj ne nađe nijednog? Joj, gdje li ste? Ja sam sakrio, ja promijenio Impe, ja sam na drvetu, eto.
Na drvec. Ja sam, opet si na drvec. Opet sam na drvec. Pa majmun idi na drvo, razumiješ to ti? Ja. Pa... Impe. Halo. Ne vidim te, Buraz, gdje si? Što lažeš da ne vidim? Ne vidim te sad bez uzadnje. Gdje si? Na drvetu sam. Na kojem? Na ovom najvećim, jel? Ja. Što ti dostanu uradio, brat? Slomio si ga. Gdje je ovaj? Nema njega. Ne vidim ga. Evo ga! Koga? Evo ih! 100% ste ovo. Tu sada. Vidio, oj, kako me ljud nije vidio. Nema, vidim, tebi isteklo tu vrijeme, Impe. Šta ba isteklo vrijeme, dođu, kad će mi isteći? Halo, evo vamo iz. Vidio ovo, vrat se, vidi me ovo. Pa jes ti čorav, ja, evo me, skačim na drvet, on mene ne vidi. Kojem drvet? Aha. Halo. A vidim ja nešto se tu micalo. Kako se popeo gore? Pa evo, uz Dijane Buraz. A što si, što si slomio, evo kuća. A gdje mi reci što se... Ne znam gdje ovaj, ovaj se pomjerio. Ne, ti si čitao, ti si čitao. Nisam čitao, Buraz, kako si čitao? Ne, Šone, ovaj majmo. Pa čitao, kad me čovjek sa drveta zbacio, debil. Slušajte, vi sad sam, bar debil, jedan sad vi fino sagrivajte, ja tražim, jel može? Može. 10, 15, 16, 25, 23, 25, 30. Polako, dođi vam, dođi malo. Imam jednu jako zanimljivu ideju, vjerujem, znači nema šanse da spasim. Halo! Volite briga. Gdje ćete? Šta misliš ovdje, a? 65, 70, 75, 90, 95, 100. Ovako. Ja krećem. Dođi. Tu. Krećem! Aj, kreni! Može, jel? Dobro, jel toplo hladno govorite? Ne znam. U nedjelju ste vi, vama je toplo. Ludo je mjesto, jel de? Jako. Ludo je mjesto, jako ludo mjesto. Može nas lagano pronaći, ali eto. Da. Halo? Halo, što želiš? Aha, izašlo je kroz nedjelju. Ako ste u nedjelju, Banovać vas obojiti, jel može? Ljudi, slažite li se sa mnom? Ne ide pa djelju obudalaću. Ja. Sad ste vi prošli. Eto mene, nazad. Ne. Eto mene, nazad. Dolaz vam, e. Tu. Imaš još minutu, Šone. Šta ba, sad prije minuta. Oj, dođe ovamo, to, guraj. Mogli smo još malo da ih izguram. Ljudi, dajte mi hint neki, bez zezanja. Uj, šut, super je, odlično. Oj, gdje su ovce? E, majmuni, jedan, pa ovog chestplate otkrio. Koji? Pa ja bio u Nether. Pa ja bio u Nether i joj, ljudi moji. Prvo sam mislio malo začitovat da vas, znači ono, pratim. Kako si skonto da su ovce? I pa, guraj, šta ćete gurat? Ne, ja nikog ovdje razbiti majmuna. Ajde ti malo, dobro. Halo, pa kako ću ja sad izaći? Aj, otoše ovce. Halo. Gdje će? Halo, bola, vraćaj! Dobro je tu. Uglavnom, ljudi moji, to je to što tiče ovog videa. Ja sam ovdje pobjedio, ja sam ovdje najjačiji. Nadam se da ste uživali. Krško, fino, stani. Nemoj Buraz to rad. Znači, posjeti Impadna, posjeti Krskadna i to je to. Aj poj, braću.